Dobrodošli. Dobrodošli mali đaci. Dobrodošli svi prvaci. Nek vam osmijeh krasi lice i u svesci sve petice. Prvaka se čuje glas, počeo je prvi čas. Dragi prvaci, dobrodošli. Želim vam srećan početak školovanja i polazak u prvi razred u ime svih prosvjetnih radnika Crne Gore. Kada kažemo dobrodošli, kada i u kojim situacijama se obraćamo ovim riječima? Dobrodošli. To će uvijek reći jedan dobar domaćin kada prvi put mu ulazi i dolazi neko u njegov dom i u kuću. Dobrodošlicu poželimo jer širom otvaramo vrata i želimo da se taj neko koji je ušao u dom osjeća prijatno, srećno, spokojno i zadovoljno i da se zaista osjeća da je dobrodošao. Zato je i ova pjesma danas namijenjena vama s razlogom. Dobro, uvodna aktivnost će nam biti nešto što vi, pretpostavljam, mnogo volite, a to su skrivalice.